Pozdrav svima. Evo danas sam dobio za rođendan jedan dodatak za iPad pa sam odlučio odmah napraviti odpakiravanje i malo recenziju. To je znači Camera Connection Kit za iPad koji vam omogućuje biti prebacivanje slika sa nekakvih drugih medija, na primjer sa znači slike i videa sa kamera, sa fotoaparata, možete ubaciti memorijsku karticu i slično. Evo da vidimo što znači imamo unutra. Ja sam to već otvorio, da ne moramo sad bez veze otvarati. Prva stvar, normalno imamo općenito kako to funkcionira, znači nekakve upute. Ove neke pravne stvari i tako dalje. I glavna stvar je u biti su ova dva dijela. Dobro, tu je u biti to je slikica kako se to u biti koristi. Znači vidite fotić i memorijsku karticu. Znači imamo dva dijela. Ćemo to otvoriti. Prvi dio je znači ovaj gdje sa USB-om spajamo neki medij. A drugi dio je ovaj gdje u biti stavljamo memorijsku karticu. Evo ja ću sad isprobati to pa ćemo vidjeti kako to funkcionira. Evo prvo ćemo demonstrirati prebacivanje sa iPhone-a ili nekog fotoaparata. Ja ću pokazati s iPhone-a, ali identično je kao i sa fotoaparata. Evo dakle vidimo ovo je kablom spojeno tu na iPhone s kojim snimam. Evo, ovo štekamo. Evo, automatski nam se to u biti otvori. Evo vidite, listaju se sve slike, filmići. Trebamo malo vremena. I dakle, vi u biti označite koje filmiće želite ili slike koje želite unijeti, jednostavno ih označite, to vam se pojavi kvačica za one koje ste označili, jednostavno ih možete importati, možete ih izbrisati i slično. Evo nažalost sa memorijskom karticom nisam uspio, kao što kaže nešto očito ne valja s mojom memorijskom karticom, tako da nažalost to neću možda demonstrirati, ali u biti je vjerojatno isto, znači tu ju stavite i trebalo bi vam se isto pojaviti slike i onda ih možete isto staviti na iPad, tako da bi to bilo to.